Dobrodošli u naš novi video. Danas je 16. travnja, što znači da je Bijela nedjelja ili nedjelja Božjeg milosrđa. Crkva na drugu uskrsnu nedjelju slavi blagdan Božjeg milosrđa, koji je uspostavio Papa Ivan Pavao II. Tom prigodom Sveti je otac proglasio svetom poljsku redovnicu Faustinu Kowalsku, navjestiteljicu Božjeg milosrđa. A odredio je također posebnu crkvu u Rimu za širenje tog štovanja. Riječ je o crkvi Svetoga Duha u Sasiji, blizu Vatikana, čiji je rektor Don Giuseppe Bart. Slika božanskog milosrđa prikazuje Isusa kako podiže desnu ruku kao znak blagoslova, a lijeva mu je ruka na prsima iz kojih izviru dvije zrake crvena i bijela. Crvena zraka predstavlja krv Kristovu, a bijela vodu poteklu iz Isusovih rana za vrijeme muke na križu. Ispod slike piše: Isuse, ja se uzdam u tebe. Cijela slika simbolički predstavlja milosrđe, oproštenje i Božju ljubav. Kolike je duše već utješilo zazivanje: Isuse, uzdam se u tebe, koje mi je providnost ponudila preko sestre Faustine. Taj jednostavni čin predanja Isusu razgrče i najgušće oblake te čini da se snop svjetla spusti na svakoga čovjeka. Dio je iz propovjedi svetog oca Ivana Pavla II. Povodom proglašenja svetom Faustine Kowalske 30. travnja 2000. godine. Bijela nedjelja. Bijela nedjelja je prva nedjelja poslije Uskrsa, kod nas zvana i mali Uskrs. Kao datum za svečanu prvu pričest spominje se prvi put u 17. stoljeću. Ime dolazi od bijele odjeće koje su nosili novokrštenici u ranom kršćanstvu, kao vidljivi znak primljenog sakramenta krštenja. Odjeća je trebala označavati čišćenje vodom i biti znakom za ljude novorođene u Kristu. Ivan Pavao II. Božjom providnošću preminuo je 2. travnja 2005. godine u noći koja je prethodila blagdanu Božanskog milosrđa. Taj je blagdan Božansko milosrđe sam Ivan Pavao II. Bio odredio za prvu nedjelju poslije Uskrsa. Prema želji koju je Gospodin obznanio svetoj Faustini Kowalskoj 1905. koja je živjela od 1905. do 1938. odnosno, dobro, navjestiteljici Božanskog milosrđa. Papa Ivan Pavao II. Još kao nadbiskup u Krakovu 1978. godine, kratko vrijeme prije dolaska na stolicu Svetog Petra, dao je prvo službeno crkveno odobrenje za pobožnost Božanskom milosrđu. Na posljedku je on kao papa proglasio Faustinu Kowalsku blaženom na osminu Uskrsa 1993. godine. Potom ju je kanonizirao kao sveticu na osminu Uskrsa 2000. godine. U samoj homiliji na misi kanonizacije svete Faustine ustanovio je nedjelju Božanskog milosrđa kao blagdan za cijelu crkvu. Tom prigodom papa Ivan Pavao II. Je rekao: ovo je najsretniji dan u mojem životu. Blagdan Božjeg milosrđa postane utočište i zaklon svim dušama. U dnevniku svete Faustine napisana je Isusova poruka u vezi ovoga blagdana. Citiram riječi iz dnevnika: ja želim da blagdan Božanskog milosrđa postane utočište i zaklon svim dušama, posebno jadnim grešnicima. Neka se ni jedna duša ne boji približiti meni, pa makar njezini grijesi bili crveni kao skelet. Počevši od godine
1931. Isus Krist više puta se objavio poniznoj redovnici Faustini, nakon što ju je poučio o pobožnosti prema Božjem milosrđu, zaželio je da širi tu pobožnost po svemu svijetu. Prvi put milosrdni Krist ukazao se sestri Faustini 22. veljače 1931. u mjestu Polok, Poljska. Sestra Faustina piše: uvečer bijah u svojoj ćeliji i opazih Isusa u neobičnoj bijelini i sjaju, podiže ruku na blagoslov, a lijevu ruku stavi na svoje srce. Neznatno rastvorivši ogrtač na prsima, pokaza na sjajne zrake, jedne bijele, a druge crvene. Blještile su iz njegova srca. U potresenosti i šutnji promatrala sam veličanstveni prizor i mislila na veličinu Božju u Isusu. Moja duša bijaše potresena strahom i neobičnom radošću. Isus mi reče: priredi sliku i prikaži mene ovakvog, kako me sada vidiš, te na sliku stavi natpis: Isuse, uzdam se u te. Želim da se ta slika poštuje najprije u vašoj kapelici, a zatim da se to čašćenje raširi po svemu svijetu. Sestri Faustini Isus je rastumačio sjajne zrake. Zrake na slici označuju krv i vodu, što su izvirali iz dubine moga milosrđa, nakon što je moje srce bijaše probodeno kopljem. Nakon moje smrti na križu, bijele zrake označuju vodu koja čisti duše, a crvene zrake označuju krv koja daje život dušama. Štiti duše od stroge pravde moga Oca Nebeskoga. Sretan onaj koji bude živio u zakloništu ovih zraka, jer neće strahovati od Božje srdžbe. Tijekom svoje muke Isus je prolio za nas svoju krv. Božja providnost je dozvolila da koplje otvori njegovo srce, te da isteče i zadnja kap njegove krvi. Isus želi da taj znak njegove ljubavi bude posebno poštivan i čašćen u pobožnosti prema Božjem milosrđu. Zato je preporučio sestri Faustini da napiše ovu kratku strelovitu molitvu i da se njome često služi: krvi i vodo, što istekoste za nas i srca Isusova, poput milosrdnog izvora, uzdam se u tebe. Zbog toga što božansko milosrđe na osobit način zahvaća muku, smrt, uskrsnuće Isusa Krista, ovih 9 dana molitve počinju na Veliki petak, a završavaju na kraju uskrsne osmine, na Bijelu nedjelju ili na nedjelju ili na nedjelju. Ili nedjelju božanskog milosrđa. Milosrđa. Posebno 3 posljednja dana postaju izvor milosrđa za sve koji mole krunicu božanskog milosrđa, te zazivaju milosrđe Bože na čitav svijet. Evo, dragi moji, to bi ukratko bilo to. Ako vas, ja sam počela čitati i bila u jednom trenutku i počela čitati Dnevnik sestre Faustine, ali ga nisam uspjela dovršiti do kraja, pa bi vam preporučila da uzmete tu knjigu i svakako je pročitate. I molite, ako imate, ja sad nemam tu podred sebe takvu sličicu, ali imate i devetnicu tome, pa možete si naći, čak ja mislim da je čak i na internetu da postoji, pa možete ovoga potražiti i vidjeti. Evo, okay. To bi za ovaj blagdan sam bilo to. Da. Mi vam želimo čestitati Bijelu nedjelju, to je tjedan dana od glavnog Uskrsa. I eto ga, naravno, na taj dan se preporuča obilazak svojih svetišta, zavisi u kojem ste gradu. Ako ste Zagreb, onda je možete ići u Mariju Bistricu, u Međim. Ali mislim da se najviše nedjelja Božjeg milosrđa kao sam blagdan slavi u Trnovčici u Zagrebu, jer za to znam da je posvećeno, jer imaju sliku svete Faustine i svete Faustine, ali i Božjeg milosrđa u crkvi. Tako je. Ili u vašem mjestu koja se crkva naziva tim imenom,
koje mi je navela moja supruga. A mi se vidimo u našim redovnim videima.